i na tragu sinoćnih razgovora, vrlo jasno jedno opredjeljenje da ove tri stranke zajedno prenesu ovu atmosferu i sad na onaj drugi dio stranaka koji čine ili bi trebali zajedno s nama raditi sve ono što je dobro u Bosni i Hercegovini kao dio pozicije, kako bi u vijeću ministara, a osobito u parlamentu, ubrzano donosili sve ono što nam treba da bi evropski put bio izdinamiziran na način, evo, ako o njemu govorimo, da do kraja iduće godine imamo kandidatski status, jer je sasvim izvjesno da ćemo u 9. mjesecu imati pozitivan odgovor, da će izvješće već u početkom 10. mjeseca iz Evropske unije biti pozitivno, jer se već obrisi znaju, a i puno drugih stvari koje nam treba u infrastrukturi, da jednostavno nas natjeraju i to ćemo morati uraditi, vjerojatno idući tjedan ćemo svi zajedno sjesti oko koridora 5C i sličnih projekata, da bi izbjegli bilo kakve nesporazume ili osjećaje da neko nekoga izigrava, da neko, ne znam, u nekom segmentu Bosne i Hercegovine ulaže manje napora da bi se investiralo, u drugom opet bude intenzivniji. U svakom slučaju čini mi se da idemo dosta dobrim putem i ako ovako nastavimo, onda ćemo vjerojatno s razlogom i do kraja ove godine moći kazati da smo one oblake crne iznad BiH rastjerali, da mi tražimo unutarnju stabilnost ubrzano kroz agendu koju smo davno usvojili, a i ovaj evropski put ide dobro.